bio sam sumnjao u postojanje stvoritelja i ta sumnja mi je uzrokovala nagagotu mislio sam da na zemlji ne postoji čovjek vjernik da do je to bilo oteško mislio sam da nije moguće da me iko ubijedi da postoji stvoritelj ovaj porijed je bio veoma težak za mene ova stvar me je mučila pokušavao sam da nešto dokučim gdje da idem da li da se zaputim putem zapaljivih protjeva ovog kratkog života ili nekim drugim putem. Ova stvar je zaista bila ogromna briga koja me je danenočno mučila, toliko da nisam mogao da spavam. Odlazio bi od kuće na pijacu u radnju mog oca, nisam primjećivao nikog oko sebe. Toliko da me neki drugar uhvati i pozdravi, a ja niti ga čujem, niti ga vidim. Dok me ne uhvati i kaže gdje si to ti. Pa me to probudi i povrati. Zatim sam odlučio da ovome moram stati u kraj trajno na bilo koji način. Počeo sam čitati knjige da bi do nečega došao. Ne krijem da sam znao pročitati debele knjige iz kojih se ništa ni jednu riječ nisam okoristio. Dugo vremena je tako prošlo, a ja čitam sve što mi padne u ruke. Tražio sam ubjedljiv argument za postojanje stvoritelja. Tako, sam ostao dugo vremena. Ali kada je Allah vidio moju iskrenost u tome, pomogao me je. Sjećam se argumenta koji me je izvao i sumnje u ubjeđenje, u vjeru u Allaha. Taj dan sam nazvao dan vjere. Sve se taj dan promijenilo u mojim očima. Stvari sam drugačije gledao. Vidim lica ljudi ne izgledaju kao što su jučer izgledala. Vidim drveće nije kao prije. Gledao sam u sebe u mjesec sve je drugačije nego prije. Vidio sam Allahovo dijelo u svemu, a prije ga nikako nisam vidio. Slavlje neka je Allah. Ovo je prvi argument zbog kojeg sam povjerovao. Čitao sam knjigu o čudnovatim životinjama, pa sam vidio da postoji jedna vrsta komaraca, koja kada hoće da se razmnožava u sezoni parenja, polaže jaja u rijeke i bare. Stisne tijelo i onda kroz otvore u tijelo izlazi tekućnja koja se osuši u zraku, koja liči paukovoj mreži. Kada se osuši, od nje pravi male čamce i splavove. Ženka komarca pravi te splavove na vodi i u njih polaže jaja, zatim umire. Onda izlaze larve koje rastu i razvijaju se. Te larve ponavljaju istu stvar prilikom razmnožavanja kada porastu i postanu komarci. Zatim dođe sezona parenja, isto tako prave te splavove i u njih stavljaju jaja i zatim umiru. Pitanje, ko je u njih postavio ovu stvar sa kojoj mogu napraviti ove splavove? Ta stvar koja se stuši u zraku, koji je podučio da naprave splavove? Koji je naučio da rade kao njihove majke, a nikad to nisu vidjeli da se radi? Da su vidjeli, rekli bi da su naučili od njih, ali ženka, majka umire prije rođena larvi, koji ih je onda podučio? Da to ne rade, izumrli bi. Ovo me je zaista puno potresko iznutra. Koji ih je podučio da rade kao njihove majke, a nisu to nikad vidjeli? Isto tako, drugi događaj poput ovog kojeg spominje jedan moj drug. Imao je inkubator za kokošja jaja. Stavio u njega 30 kokoših jaja jedno jaje od druge vodene ptice. Stavio ga je samo da bi popunio mjesta. Stavio ga je zajedno sa kokošim jajima. Rekao mi je, znao sam kada treba da se izlijegu, pa sam došao pratiti jaja dok ptići i pilići izlaze iz jaja. Izašlo je 30 pilića i zatim je izašla i ova vodena ptica. Svi pilići su otišli na travu, sami, a samo je ova jedan ptić otišao do korita sa vodom, sam je plivao i kupao se. On je ptič vodene ptice. Zajedno se izgledao sa pilićima, nije nikad vidio svoju majku. Zašto nije otišao na travu sa svim drugim pilićima? Komu je rekao da je on vodena ptica? Zatim sam otkrio da pčele prave uređene šestougalne pčelije Kada bi uzeo jedno jaje pčele i stavio ga na drugo mjesto i ta pčela kada poraste i ona bi pravila isto tako šesta ugalnu ćeliju u koju će pohraniti med. Upreko s tome što nikad nije vidjela da iko pravi ćeliju u tom ovoj prije toga, ovo je zaista skrenulo moju pašnju.